poduzetnike, obrtnike, jer o njima bi i o mogućnosti da njima olakšamo poslovanje trebali češće i više razgovarati ovdje u Hrvatskom saboru. Trenutno je u izradi energetske strategije RH, u izmjenama su i neki zakoni, za pozdraviti je svako administrativno rasterećenje i olakšanje poslovanja gospodarstva. Međutim, kad sa poduzetnicima razgovarate, pogotovo s malim obrtnicima, pa čak i sa jedinicama lokalne samouprave koje investiraju, HEP je jedna od tvrtki koja je često kočnica investicijama. Njihov način ophođenja sa poduzetnikom često njih tjera da odustaju od investicije. Pa čak evo i Crodux odustao od investicije u Slavonskom Brodu zbog takvog odnosa prema njima, odnosa HEP-a i tvrde administracije. Pa mislim da te politike mi moramo ovdje iznijeti na vidjelo dana. To građani od nas očekuju, da olakšamo poslovanje obrtnicima i poduzetnicima, i zato mi je drago da ste ih spomenuli. Hvala lijepa. Odgovor, gospodin Totgergeli.